U okviru zaštite ljudskih prava i temeljnih sloboda, ustavna kategorija je i zaštita osobnih podataka. Pravo na privatnost i važnost zaštite osobnih podataka postaje sve više prioritetno područje interesa i na globalnoj i europskoj sceni. Tako, podizanje svijesti javnosti o važnosti zaštite osobnih podataka postaje ključnom obvezom nadležnih institucija. U današnjem svijetu gdje informacije kolaju sve brže, naši osobni podaci vrlo lako mogu biti zloupotrebljeni, naš identitet ukraden, a naša financijska sigurnost, privatnost može biti stavljena pod upitnik. Za saznati kako se zaštititi od moguće zlouporabe osobnih podataka i kako spriječiti povredu prava na privatnost, vrlo je važno imati dobro osmišljene preventivne mjere usmjerene na senzibilizaciju građana. A koliko je ovo važna tema i koliko je važna senzibilizacija javnosti, potvrđuje činjenica da je Vijeće Europe uz potporu Europske komisije proglasilo 28. siječnja Europskim danom zaštite osobnih podataka, kada se upravo i aktivnosti usmjerene na senzibilizaciju javnosti još više intenziviraju. Ladies and gentlemen, the data subject, this is your data. This is your data. We are not talking about the commodity. We are talking about your data. The General Data Protection Regulation is a very long, is a complex document, is not the one of my dreams, is not a perfect one, but I will firmly defend it because it's the best we can achieve today. If you want to know what really drives a person, what a person really wants, you don't listen to what that person says. You just look what the person does. And that's what behavioral data is about. That's what metadata is about. The computers will know who you are much better than yourself. We should not stop using the new technologies, the new ways to communicate, but we should just be aware that we can use them in a way that also protects our private life and our dignity and our all other interests and rights. Na europskoj sceni provedba javnih kampanja u suradnji s medijima predstavlja zasigurno jedan od uspješnih preventivnih alata s ciljem informiranja građana u kontekstu važnosti zaštite njihovih osobnih podataka. Republika Hrvatska kao zemlja članica Europske unije aktivno se pridružila inicijativi obilježavanja Europskog dana zaštite osobnih podataka, u svijetu poznatog i pod nazivom Dan privatnosti. Naime, Agencija za zaštitu osobnih podataka u suradnji s partnerima provela je protekle godine niz preventivno-edukativnih aktivnosti s ciljem obilježavanja Europskog dana zaštite osobnih podataka. Preventivne kampanje i nastupi u medijima s ciljem prijenosa znanja i informiranja građana o njihovim pravima i obvezama na području zaštite osobnih podataka model su osnaživanja njihovog samozaštitnog ponašanja i sprječavanja mogućnosti zlouporabe osobnih podataka. Gospodine Rajkovač, za koje sve podatke možemo reći da su osobni i na koji ih način sačuvati da nam ih netko ne ukrade? Po zakonu o zaštiti osobnih podataka, osobni podatak je svaka informacija koja se odnosi na identificiranu osobu ili osobu koja se može identificirati. Dakle, iz same definicije vidimo da je široka u stvari paleta osobnih podataka, pa ponekad i ne razmišljamo o tome koja je to sve činjenica osobnih podataka, pa ponekad i olako s tim postupom. Dakle, naš identitet sastavljen je od velikog broja podataka koji danas mogu biti zloupotrebljeni.
Posebna kategorija su osjetljivi podaci, nacionalnost, vjera, zdravstveno stanje, seksualna orijentacija, političko opredjeljenje. Na dostupnost dijela osobnih podataka dajemo svoj pristanak. Na primjer, pristajemo da naš telefonski broj bude u imeniku javno dostupan, da naši podaci budu prisutni na Facebooku kako bi se povezali s drugim ljudima. Dajemo podatke da bi sudjelovali u nagradnoj igri. Osobni podaci mogu se prikupljati kada je ispitanik s time upoznat, a ne smiju se prenositi ili kompilirati u baze podataka za daljnje korištenje i eksploataciju. Vrlo je čest slučaj da su naši osobni podaci zloupotrebljeni i korišteni u direktnom marketingu, za što nismo dali svoj pristanak. Posebnu pozornost treba obratiti na internet. Svoje osobne podatke ostavljamo na forumima, Facebooku i e-mailu. Nezakonita obrada čest je slučaj. Kako se možemo zaštititi? Kod pristupa raznim web stranicama, e-mailu i sl. bitno je povremeno mijenjati lozinku. Lozinka treba sadržavati barem 2 broja i 2 velika slova, kako bi se smanjila mogućnost provale od raznih kompjutorskih virusa koji kolaju internetom i čija je funkcija upravo nezakonita obrada naših podataka. Danas je uobičajeno i kupovati internetom. Dio je to globalnih tokova i svakodnevna navika. Posebnu pozornost treba pripaziti na to gdje ostavljamo podatke svoje kreditne ili debitne kartice i koristiti pouzdane servise kao što je PayPal. Osobni podaci moraju biti točni i ažurirani. Na taj način onemogućavamo zlouporabu osobnih podataka. Izrada stručnih publikacija i organiziranje edukacija za pomno odabrane ciljane skupine, posebice za one ovlaštene za obradu, te otkrivanje svih oblika zlouporabe, kao i one koje su u potencijalnom riziku postati žrtvom moguće zlouporabe, sastavni su dio preventivnog paketa u sklopu obilježavanja Europskog dana zaštite osobnih podataka. Je potrebno pitati rodbinu, srodnih i slično da se osobni podaci nestale osobe mogu javno obznaniti, odnosno staviti na internet stranice ili ne. Zakonito može prikupljati i obrađivati osobne podatke ukoliko osoba nije u mogućnosti dati svoj pristanak. Zlouporaba identiteta je ono što neki nazivaju krađa identiteta. Imali smo i vrlo konkretnih slučajeva kada je konkretan čovjek imao problema zbog te takozvane krađe identiteta. Ljudi u svakodnevnom kontaktu jedni sa drugima pričaju o tom problemu jer ih to muči, pa evo i šef Interpola je imao taj problem. Neupitno je da je svijet modernih tehnologija svijet nadolazećih generacija. Kako osigurati privatnost djece i mladih u tom virtualnom, a za njih stvarnom svijetu i kako ih zaštititi? Ključna su pitanja s niza organiziranih stručnih skupova uz podršku pravobraniteljice za djecu. Ono što treba reći kad je riječ o djeci, ne samo nepoznavanje propisa, nego upravo što sam malo prije rekla što je zabrinjavajuće, da roditelji koji bi trebali štititi prava djece zapravo vrlo često krše prava djece i sami daju podatke o djeci. Većina djece koja ima uopće internet i služi se internetom, a vidjeli smo da je to jako puno, 90% njih kaže da bi se, kad bi mogli, da bi radije provodili svoje slobodno vrijeme s prijateljima u kinu, negdje vani, nego na internetu. 95%, dakle gotovo svi. A u stvarnosti to ne rade. I čini mi se da nam je tu negdje zapravo prostor na neki način za djelovanje. Da se možemo pitati zašto djeca kažu skoro svi da ne bi bili u slobodno vrijeme na internetu, a ipak jesu. Je li to zato što je li nedostatak u materijalnim sredstvima, je li nedostatak aktivnosti koje se nude za djecu, a besplatne su, je li to nemogućnost organizacije vremena. Dakle, tu mi se čini da doista postoji veliki prostor za rad. Vjerujem da se to i na odrasla. Na sad pitate, je li bismo popodne radije bili s prijateljima u kinu, u kazalištu, negdje nego kući za televizijom, ja bih vjerojatno rekla, pa svi bi bili negdje ovako u ovoj prvoj varijanti. A što ćemo danas popodne raditi? Doćemo kući i gledat ćemo televiziju. Dakle, ne bi sad banalizirala pa rekla da je vrijeme ružno i tako jer je, ali tu nam ostaje, čini mi se, puno prostora za zapitati se šta nam se zapravo to događa, u šta smo se pretvorili da se ne možemo odlijepiti mi i djeca
od ekrana. Kao pravobraniteljica za djecu ću i nadalje uvijek podržavati ono što je silno važno, da djeca sudjeluju, da su djeca aktivna i da prepoznaju problem. Centralnu svečanost obilježavanja Europskog dana zaštite osobnih podataka protekle godine Agencija za zaštitu osobnih podataka organizirala je u suradnji sa Ravnateljstvom policije Ministarstva unutarnjih poslova, stavljajući poseban naglasak na zaštitu prava privatnosti djece, a sam program temeljio se na preporuci pravobraniteljice za djecu i to da upravo djecu stavimo u aktivnu ulogu kao promotore znanja kako bi sami prepoznali moguće rizike. Kako iz perspektive mladih izgleda virtualni svijet? Koliko je siguran, a koliko opasan? Kako zaštititi svoje osobne podatke i ne biti meta kradljivaca identiteta? Svi znamo da zbog javnosti tih podataka na internetu, možda danas sutra baš vaši podaci osvanu negdje gdje vi to ne želite. Odakle njima pravo da uzmu sliku mene i moje fufi, našu privatnu sliku sa Fejsa ili ne znam odakle su je uopće dobili i stave ju na plakat? Mislim, ne znam koliko je ljudi to uopće vidjelo. Već me sramota zato što nismo ni dobro ispale. Neš bi još rekla, ali stvarno ne znam šta da kažem. Dobro, fufi. Kad čujem ovu skladbu imam osjećaj kao da se nešto događa s mojim identitetom. Kao da smo Angelina Jolie i Brad. Ne, pa mi smo gospodin i gospođa Smith. U braku smo 5 godina. 6 godina. Ima li naša priča sretan kraj? Hoće li nas uništiti laž? Pa ovo nije pravi brak. Pa tko kaže da nisam bio samo krinka? Ma daj makar, leži sam. Zapravo smo upali na svečani događaj obilježavanja Europskog dana zaštite osobnih podataka. Pa kaj si mislite da je to Hollywood? Dakle, što smo više moderni, podaci i informacije, sve su nam više dostupne. A filozofski gledano privatnost i identitet poprimaju neke nove oblike. I sad mi recite što je javno, a što je tajno. Aha, vidno i tuđetecka i ničega vas. Nije lako od vojnih biti, od policije se ne može skriti. O, jako si to lijepo rekao. Ako vam netko privatnost i osobne podatke dira, javite se policiji i Agenciji za zaštitu osobnih podataka da prevenira, a kad je to potrebno, i sankcionira. Tako je obilježen Europski dan zaštite osobnih podataka protekle godine, a 2017. godina donosi nam još veće izazove. Zasigurno složene pripreme u području implementacije EU zakonodavstva, a kada je riječ o obilježavanju Europskog dana zaštite osobnih podataka, tu su brojne edukacije, a pridružili su nam se i novi promotori prava na privatnost. A naša je preporuka da svakako pogledate preventivno-edukativni namjenski film Tko se to šali s mojim podacima, izrađen u suradnji s Akademijom dramske umjetnosti u Zagrebu
i ravnateljstvom policije Ministarstva unutarnjih poslova i saznate kako ne postati meta kradljivaca identiteta. Ja sam za apsolutnu transparentnost, a ne da se koriste smicalice i laži. Transparentnost prije svega. Tako se može jedino nešto ostvariti.